asada VLADA Dobar vam dan, poštovani slušatelji i gledatelji. Na početku još jedna emisija Sada vlada. Ja sam Elijana Čandrlić-Glibota, naš današnji gost je ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković. Dobar dan, dobro nam došlo. Dobar dan vama i svim gledateljima i slušateljima. Ministre Butkoviću, prije nego krenemo na sve aktualne teme iz vašeg resora. Ne mogu vas ne pitati, jučer vaš stranački kolega iz Krapinsko-Zagorske županije Tušek, objavljena je snimka. Kako vi to komentirate? Je li pogriješio i hoće li za to snositi sankcije? Pa dobro, ovaj, jučer sam se i s, s njim budući da ga poznam. Dugo smo zajedno u stranci i znam da je Žarko okej okay, čovjek i dugo smo tu, kaže mi, nije, nije on osoba koja je sklona bilo kakvim, da tako kažem, nečasnim radnjama. Međutim, ovo je jedna neugodna situacija za njega, najviše za njega jer je uveden u tu jednu, doveden je u jednu situaciju, da je pozvan na neki sastanak. Vi naravno sad je predizborno vrijeme, sada se slažu i koalicije i naravno interes je oporbe pobijediti poziciju, a u Krapinsko-Zagorskoj županiji je HDZ oporba i naravno pozvan je na taj sastanak i tamo se pričalo to što se je pričalo. E, mislim da on i nije u poziciji da nekome nešto može napraviti budući da je saborski zastupnik budući da nije niti župan niti je u bilo, ne obnašam bilo kakvu iz, da nije u izvršnoj vlasti da tako kažem tako da to je sve u, u žaru nekakve, u nekakvog razgovora koji je teško mi je sad reći jer nisam bio tamo Međutim, činjenica je da je Žarko doveden u tu situaciju, on je pogriješio definitivno, on je svjestan toga i krivo mu je uopće da je. Mislim da je kriv uopće zašto je išao tamo, mislim da je i sam svjestan toga, jer prvo trebao je znati da ne može jeli, ništa napraviti u ovom trenutku budući da ne, ne obnaša, a drugo, obnaša neku vlast a drugo zato što je taj gospodin s kojim je on razgovarao budući da ga je zvao gradonačelnik čovjek koji je zapravo po svim nekakvim stvarima ovo tempirao da to tako bude jel kako to ja mogu zaključiti pa mogu zaključiti vrlo lako jer kada je krenuo razgovor ako je bilo, krenulo bilo što nemoralno ili nečasno onda vi prekinete takav razgovor. Onda kažete ne želim u njemu sudjelovati, ja ga napuštam i nemojte me, ne želim tu više biti. Znači, tako da, dobro, mislim, nije, nije definitivno je Žarko pogriješio, svjestan je toga. Ponavljam, da li će biti tu kakve odgovornosti i kazne, tako da teško mi je o tom govoriti. U ovom trenutku po meni je nema, jer ponavljam, on nije u situaciji da nekom nešto pomogne, a čujete, ljudi smo, svatko od nas pogriješi, pogriješio je Žarko, tako da evo, ja sam mu kao čovjeku dao podršku jer ga znam dugo i znam da, da, nije čovjek koji se bavi nečasnim radnjama i koji nije netko koji je nepošten, nemoralan i tako dalje. Ljude, je posebno zasmetalo to nuđenje zapravo funkcija po javnim poduzećima ili ustanovama koje inače idu preko javnog natječaja. Pa se onda dovodi u pitanje upravo to jesu li ti javni natječaj zapravo samo farsa? pa dobro to je definitivno ono što ljudi postavljaju si pitanja legitimno jer ako vi nudite nekakve funkcije i tako dalje onda o čemu javni natječaj slažem se međutim danas ima sve manje toga vi danas ipak na javnom natječaju imate neku proceduru i koju morate poštivati i teško je to zlouporabiti ali ponavljam ovo je bio jedan razgovor neformalni u nekoj kleti tamo ne znam ljudi su se sastali pričaju znate ljudi kad se sastanu kad se malo opuste kad se možda i popije čaša nečega, onda ljudi svašta pričaju. Ovo nije bio službeni razgovor, tako dalje. Tako da, ne, ne, znam, mislim, ponavljam, pogriješio je. Razgovarao sam jučer s njim, on nema loše, nije imao loše namjere i vidi, vidi da je zapravo doveden u jednu situaciju vrlo neugodnu, ali vjerujem da će evo i on kroz daljnja objašnjenja i pokazati zapravo da nije, imao, da nije želio ništa loše napraviti. Idemo dalje s pitanjima ministre Butkoviću potres na Banovini zapravo razotkrio je i u ovom vašem resoru puno problema koji su bili i prije potresa a potres je nekako zapravo samo to ogolio pa je postalo vidljivije od loših cesta loše prometne povezanosti ja znam da je to u ingerenciji županijskih cesta međutim može li se ljudima pomoći da se ta prometna infrastruktura koja je važna sad a bit će tek važnija kad krene obnova evo i zbog dostave i kontejnera u dvorišta i tako dalje ima li država načina da pomogne bez obzira što su to zapravo županijske i lokalne ceste pa dobro, ajde ajmo, možda od početka. Što se tiče generalno glavne infrastrukture cestovne autoceste, ona još uvijek nije dovršena do Siska. Mi smo u ovoj godini planirali neovisno o potresu krenuti u tu investiciju i raspisati natječaj Hrvatske autoceste za objekte na, tom, na toj trasi, znači ne za čitavu dionicu, ali krenut, imamo u planu krenuti to da ide prema završetku. Drugo Hrvatske ceste su raspisale natječaj prošle godine, on je u završnoj fazi jer je žalba na odluku o odabiru, ulaz u sam Sisak, novi most preko Odre koji je sadašnji je u takvom stanju da jednostavno, ne znam, rađen je prije nekoliko, de... prošlom stoljeću čini mi mm. se prije 50-60 godina, znači novi most sa novim ulazom u Sisak i taj, to će, sad, to će radovi krenuti vrlo brzo i naravno mi smo dosta pomagali županijskim upravi za ceste, budući da je ona jedna od najsiromašnijih u Hrvatskoj i da jednostavno vlada je kroz ove tri godine, mi smo svim žucavima pomagali, a posebno isačkom oslavačkom upravo da stanje tih lokalnih i županijskih cesta dignemo na jedan e, normalan nivo. Jel? I u tom smislu smo radili dosta, puno je cestave tamo obnovljeno, međutim ovaj potres koji se nažalost dogodio je otvorio i neka klizišta, otvorio je da su oštećeni mostovi, da su neki objekti na državne infrastrukture ili na cestama glavni kolodvor u Sisku i tako dalje, govorno prometnoj infrastrukturi, da su, se, oštećeni. Jel? Tako da u tom smislu će ta ulaganja koja smo mi krenuli morati biti puno veća i ovaj, mi smo vrlo brzo nakon što je potres se dogodio, odmah zapravo kroz dva, tri dana imali kompletnu snimku stanja državne, državnih cesta, imali stanje županijskih cesta lokalnih odnosno nerazvrstanih koji su u ingerenciji gradova i općina ne jer to zapravo gradovi i općine moraju pripremiti ali ćemo im i u tom dijelu isto pomoći i nakon toga smo e, ustanovili da su te štete na državnim cestama uključujući i most e, u sisku i naravno most gromova u sisku i most u ulazu u petrinju brest da su oštećeni i njihova, sanacija, njihova sanacija je odmah krenula naravno i klizišta i onih pukotina na samim cestama državnim negdje su štete otprilike oko 70 milijuna kuna kad govorimo o državnim cestama a vlada je prije 14 dana mi smo donijeli odluku da dajemo županijskoj upravi za ceste 25 milijuna kuna temeljem njihovog traženja da se te županijske i lokalne ceste odmah poprave dovedu u neko normalno stanje ja sam rekao tada prilikom posjete u sisačkomoslavačkoj županiji da je ovo prigoda da se i te nerazvrstane ceste kojih ima jako puno u tim selima i tako dalje dovedu do jedne do, da, se, da, se, da se izgrade da, da je ovo prilika da je zapravo da se obnove da se naprave jer mnoge, mnoge, mnoga sela nemaju ni asfalta još uvijek tako da smo tražili od svih gradova i općina zapravo prvo koliko, su, koliko je šteta na postojećim tim nerazvrstanim cestama i što im treba još dodatno napraviti tako da ćemo kad skupimo sve te podatke mi ćemo sigurno kao vlada i preko ministarstva mora i preko hrvatskih cesta pomoći naravno da se, da se i to napravi na jedan kvalitetan način. Može li se i za taj dio aplicirati možda i na ova sredstva koja se očekuju iz Fonda Solidarnosti Evropske unije, ali inače kroz projekte Evropske unije? Može, može. Naravno da infrastruktura je uvijek nešto što prolazi, ona je osnovna, jer vi ne možete, možete vi graditi kuću ako nemate ceste obnovljene ili sagraćene, ta kuća na neki način nema, nema, smisla. Jel? Tako da e, može se, međutim ovo smo odmah interventno rješavali, budući da Hrvatske ceste imaju, imali su u svom, e, u, jeli, u, svom budžetu novca za riješiti ovih 70 milijuna kuna. Ovih 25 milijuna smo proslijedili žucu, to će vjerojatno sada sa ovim nerazvrstanim cestama koji idu preko gradova, koje su ingerenciji gradova i općina biti još dodatnih sredstava, ali neovisno o europskim sredstvima koje ćemo naravno tražiti, dobili ih ili ne dobili, mi ćemo, mi ćemo sredstva naći u državnom proračunu odnosno u proračunu Hrvatskih cesta. Spomenuli ste početak otvaranja natječaja za objekte na dionici Autoceste do Siska kada bi ona zapravo mogla biti gotova i hoće li ovo sad sve skupa to i ubrzati? Pa, ovisno, gledajte, Hrvatske autoceste, cijeli taj naš dug cestarski, da ne otvaram sad tu cijelu temu, mi smo njega refinancirali, reprogramirali i nama je sad puno lakše funkcionirati, iako je korona učinila svoje. Znači, prihodi na autocestama su 30% manji i naravno da je jedan dobar trend koji je bio do 2020. zaustavljen dvadeset uh -huh. i nisu Hrvatske autoceste u takvoj situaciji da mogu graditi iz svojih sredstava, odnosno kreditnih, da tako kažem, i autocestu do Siska i PC koridor koji se gradi prema mađarskoj granici i zato smo upravo išli u ovoj godini da ćemo napraviti sve objekte na toj dionici do, do prema Sisku, a onda sljedeće godine možda krenuti u budući da postoje sada i povoljni aranžmani i krediti koji su vrlo povoljni, iskoristiti tu mogućnost i financirati i financirati. Drugo je pitanje COVID-a. COVID fonda, već uh -huh. poznatog Da li je moguće iz tog dijela Tako i u tom dijelu ćemo tražiti Prostora za financiranje Ono što nam kažu da uglavnom cestovni projekti Se baš Evropska unija nema e, Volju financirati više Cestovnu infrastrukturu, više je to sve okrenuto Prema željeznici i prema nekakvom novim vidovima prometa, zeleno, jeli, digitalizacija i tako dalje, ali definitivno autocesta prema Sisku će sigurno u mandatu ove vlade biti u cijelosti do kraja mandata, ja vjerujem, završen. Evo kad već spominjem autocestu do Siska, hrvatskim autocestama dogodila se strašna tragedija, ova stravična prometna nesreća na naplatnim postajama u slinu Hoće li sad to polučiti da se te upravne zgrade i same kućice nekako bolje zaštite, da radnici u njima budu zaštićeni? Ha, ovo je jedan nesretan slučaj koji se ne događa svaki dan. Mi nemamo takvih situacija često. Nažalost, poginuo je, poginuo je, je li, djelatnik e, hrvatskih autocesta to je jedna situacija koju vi, na koju teško možete utjecati. To je vi kad i ne bude više sustava naplate ovako kakav je sada, vi ćete imati sigurno određene objekte uz autocestu, odnosno na nekim punktovima gdje će morati biti smješteni ljudi koji će morati pratiti taj novi sustav, intervenirati ako, je bilo, ako se dogodi do nekog kvara ili nečeg i tako dalje i naravno ljudi koji će raditi u održavanju. Tako da teško je sad generalno reći da s novim sustavom naplate cestarine ili da ćemo nešto učiniti da se ovakve stvari više ne događaju. Mislim, sigurnosno, naravno, treba učiniti sve da na takvim lokacijama gdje zapravo se vrši naplata, gdje su smanjene brzine, treba i E, svjetlosno i naravno sa znakovima upozoravati vozače da smanjuju brzinu i naravno ali ovakvi su slučajevi nažalost volio bih svi bi voljeli da se nisu dogodili da se ne događaju ali ovo je poruka svima da moraju paziti zaista i kako voze i naravno i prilagoditi brzinu uvjetima na cesti E, vratimo se još malo potresom pogođenim područjima, tu je i ovaj dio priče o pojačavanju signala od strane teleoperatera što se na tom planu događa s obzirom da sad to postaje jedna od ključnih stvari zapravo yeah. za oporavak cijelog tog dijela i djeca su na online -u, e, i uopće za sve te silne službe volontere koji su tamo na terenu iz dana u dan zapravo internet postaje mm. jako važan. Hoće li se tu i može li se napraviti iskorak. Je, mi smo odmah nakon što je dogodio se potres stupili u kontakt sa teleoperaterima i moram zaista izraziti zahvalnost njima jer su odmah promptno vratili postojeći sustav koji je funkcionirao, odnosno signal na onu razinu na kojoj je bio vrlo brzo je on vraćen na onu razinu na kojoj je bio ali prije. problem prije. je da tamo problem je dosta da, nepokriveno. Problem je što što Sisačko-moslavačka županija ima puno ruralnog tog dijela i pograničnog je signal vrlo loš. I onda smo iskoristili naravno da ih zamolimo, jer ne možemo ništa drugo, možemo apelirati, ne, nemamo instrumente da, da to mi sami napravimo ili da naredimo da se to napravi, ali teleoperateri su bili vrlo, i jesu vrlo kooperativni i oni su odmah krenuli sa lokacijama, odredili smo šest ili sedam lokacija, Evo prva mobilna bazna stanica koja će, će do kraja tjedna biti postavljena na jednom dijelu, oko, upravo ruralnom tamo oko Petrinje, dvije u drugom mjesecu, tako da ćemo mi negdje do, do svibnja imati pet, šest novih lokacije i time će se signal znatno popraviti upravo, kažem, u tim ruralnim i pograničnim dijelovima gdje živi vrlo malo ljudi, ali nemaju signala. Ja Naravno što ste i sami rekli, budući da se sada škola vrš ide pre online, to je jako bitno da postoji mm -hmm. ovaj signal, jel' internet tako da u tom dijelu ćemo i taj dio će se popraviti tako da ovo je prilika i da e, i kroz taj dio riješimo e, bolju pokrivenost signalom kada govorimo o razvojnim projektima u vašem sektoru, onda je prije svega to Pelješki most obilježit će vam mm. zapravo cijeli mandat. Kako napreduju radovi? Tu je bilo dosta problema zbog korone i sa isporukom mm. konstruktivnih dijelova za samost, mm. ali i problem sa radnicima. U jedno vrijeme kako sa stvari stoje? Pa što je dobro, zaista dobro. Ja sam prije desetak dana bio dolje u obilasku pristupnih cesta ovaj put jer smo prije toga išli u obilazak mosta. To se skupa izgleda jako dobro, ide jako dobro. Znači sve faze gradnje Pelješkog mosta, samoga mosta i pristupni cesta, znači druge, treće i četvrte faze koja uključuje 30 km cesta ukupno sa nekoliko i tunela, vijadukata, vrlo složenih objekata na samoj trasi. Ide to jako dobro. Naravno, korona je imala, iako korona nije, budemo iskreni, zaustavila velike infrastrukturne radove u Hrvatskoj i to je sreća. Oni, u čitavo vrijeme korone smo mi nastojali olakšati i uzvođačima i naravno da to sve skupa nesmetano, nesmetano radi. Međutim, nekih kašnjina malih će biti ovaj, što se tiče i mosta i pristupnih cesta, ali ovo kako sada stvari stoje, ukoliko u ovoj 2000. zadnjoj godini gradnje mosta i pristupnih cesta ne dođe do nekih nepredviđenih okolnosti situacija, sve skupa bi trebalo negdje do sezone 2022. biti pušteno u pogon. I most i sve i sve kompletno pristupne ceste. Kad već spominjemo pandemiju koronavirusa u vašem sektoru zapravo je i aviopromet i željeznički i autobusni sve vrste prometa zbog smanjenog broja putovanja i mobilnosti ljudi zapravo te tvrtke bacio na koljena. Hoće li se prema njima, vidjeli smo da ste rješavali dugi da je država intervenirala primjerice u Kuracije, Airlinesu, ali kako stoje ostali? i Jadrolinija je tu i HŽ. U ste, uz turizam je promet najpogođeniji, ma zapravo svi su pogođeni, ali kad gledate prijevozi, naravno zračni promet poglavito, on je, mi u prošloj godini 91% je pad u odnosu na 2019. godinu, znači to je praktički nema ničega, jel? I u tom smislu smo išli naravno u pomoć to nam je omogućavala, budući da su i druge tvrtke u EU i šire došle u probleme, kad govorimo o zračnom prometu i tu, to nam je dalo mogućnost da interveniramo i naravno nije nam, nije nam stalo da nam Kroacija Airlines koja je krenula u pronalazak strateškog partnera i morali smo nažalost zaustaviti taj proces zbog korone morali smo intervenirati. Tako je i u drugim dijelovima, što se tiče ostalih tvrtki, situacija je bolja, jer ipak je kad govorimo o Jadroliniji, ipak je u sezoni T, t, odnosno u svijet cijeloj 2020. godine nije bio toliki pad kao u zračnom prometu, sezone je nešto bilo i tako dalje. Međutim, mi smo u dva navrata, prvi puta u sedmom mjesecu 2020. Sada prije nekoliko desetak dana, ponovno u prvom mjesecu, osigurali tih milijardu kuna pomoći prometnom sektoru uz povratna sredstva, uz ispreko Habora i Hamaga. To dosta tvrtke koriste i mislim da im to dosta olakšava. A što se tiče konkretne pomoći, nešto će vjerojatno Jadrolinija dobiti, očekujemo od Europske komisije, odnosno dozvoli će nam da je možemo neku razliku refundirati u odnosu na 2019. godinu. Tako je u tom dijelu i HŽ putnički prijevoz koji je ok, nije imao, nije imao toliko veliki pad, ali borimo se, znate, uprave su aktivne, one rade sve da naravno, poslovanje namjeste odnosno da, da poslovanje vode tako da neke troškove neke stvari koje su možda u ovom trenutku nepotrebne da ih reduciraju tako da za sve stvari funkcioniraju mi smo u svakodnevnom kontaktu sa svim tvrtkama i nastojimo sve i kao vlada i kao resor pomoći da to sve funkcioni. E, najviše su zapravo bili ugroženi i e, ljudi iz djelatnosti povremenog prijevoza, odnosno to su zapravo <laughs> autobusi koji prevoze turiste, turističke ture i tako dalje, naravno za odnosno smanjivanjem dobrog dijela e, turističkog sektora i oni su se našli na udaru. Hoće li država i dalje njima osiguravati za zapravo pomoć? pa mi su, svi, povremeni prijevoz je u kategoriji onih djelatnosti koji koriste ove mjere vlade za spašavanje radnih mjesta međutim mi smo imali nekoliko i sastanaka tu su bili zaista ne, neću reći povišeni tonovi ali bilo je situacija di smo možda se našli u nekom raskoraku budući da povremeni prijevoz on do sada nikada nije imao takvih problema. Jer oni, oni rade transfere sa aerodroma, ne znam, agencijske ove stvari, pa ne znam, izlete i tako dalje. To je bio dosta unosan posao. Sad kad se dogodila korona, tu je stalo sve i naravno ljudi su se našli na sto čuda. Imaju leasinge, nove mm. autobuse i tako dalje. I onda smo u tom dijelu i njih uključili ovu pomoć od milijardu kuna i oni koriste sada sredstva i HBOR-a i i preko Hamaga, preko poslovnih banaka, tako da evo i tamo je krenula jer tu je bilo određeni problema da im se ne isplaćuju tu krediti, da nisu mogli svi proći, pa smo onda naravno intervenirali i vlada i Resor da, im se, da i se njih uključi i koliko sad imam informacija i oni o njima se odobravaju krediti, tako da im se pomaže zapravo da mogu premostiti ovaj dio. Mogu jer... preživjeti do sezone? Tako je. Tako. Jer će onda s druge strane i turistički sektor biti u problemu kad sezona točno, opet točno. krene, neće turisti imati povozi. Točno, točno. E, ostavila sam za pitanje e, kraj oko HŽA zbog toga jer je na početku vašeg ovog sad no, najnovijeg mandata u vladi zapravo bilo najavljeno da će se vlada sada okrenuti prema HŽU uhvatiti u koštac s tim problemom ali i sa kompletnom zapravo željezničkom infrastrukturom kako bi se unaprijedila. E, ima li nade sad za to s obzirom na sve ovo što nas je pogodilo? I, ima. Nade znači da smo nedavno potpisali na oko novih vlakova, je li, drago mi je da je tu končar prošao kao jedna domaća tvrtka tih milijardu kuna. Mislim, to je, to je prava stvar. Kad imate evropski novac i koriste ga domaća tvrtka, odnosno domaća industrija. Jel? Ali od obnove infrastrukture, od svih velikih infrastrukturnih radova koji su u tijeku već posljednjih godina i koji se najavljuju definitivno u 2030. nas očekuje veliki investicijski ciklus u željeznicu, u obnovu infrastrukture i to ide. Mi sredstva europska imamo, na raspolaganja su nam još dodatnih ovih sada 22 ovih dvadeset dvapet milijarde eura koje su nam odobrene i tu je određeni dio sredstava kroz mehanizam za otpornost gdje će najviše koristiti željeznica na nama je da pripremamo projekta projekata ima uglavnom i pripremaju se oni su uglavnom projekti na našim glavnim koridorima i to će se sada polako i raspisivati natječaj. Tako da što se tiče obnove, infrastrukture, nabavke novih vlakova, to je sve skupa ide. Međutim, ono nama što ostaje, mi cijeli taj sustav moramo e, malo da tako kažem postaviti na bolje temelje. E, tako da ćemo sada kao Vlada to nam je bila i obveza krenuti u reformu čitavog željezničkog sustava. Znači ipak se kreće. U... Kreće se u to moramo, to nam je zapravo uvijed, da i povučemo ova sredstva za investicije. Što će to konkretno značiti? za HŽ kao tvrtku? A znači će, znači će da će se neke stvari u samim tvrtkama morati mijenjati. Ne treba se niko plašiti nekakvih masovnih otpuštanja. Uglavnom kad kažemo reform, onda ljudi kažu to će biti otpuštanje. Ne, ponavljam, tu ima puno troškova, puno stvari koje su do sada išle na jedan način koji je, neću, neću reći ali postoji i modernizacija, i digitalizacija, i preraspodjela radnih mjesta i puno toga postoji u samim tvrtkama ušteda koje se mogu napraviti i trebaju se napraviti da taj sustav bude funkcionalan. I u tom smislu će ta reforma ići. Tako da, naravno, i određenih linija koje, su, koje se danas voze, a trebalo bi se voziti možda, ne da kažem da ćemo rezati linije, ali na jedan drugačiji način, Naravno i nabavka novih vlakova je tu ključna stvar, ovo sve zastarili vlakovi koji ih troše puno i tako dalje. Tako da evo, to je jedan sveobuhvatan sve proces koji će ići u samim tvrtkama i naravno koji će rezultirati onda da taj sustav sa novom infrastrukturom, novim vlakovima bude efikasan. Hoće li to onda podrazumijevati novu upravu? Pa upravama svima ističu mandati sada u ovoj godini, uglavnom svima. Temeljem javnih natječaja će se birati uprave, ko će biti, teško je u trenutku govoriti, ali da će do nekih promjena doći, doći se sigurno, uvijek, su, uvijek je bilo promjena pa će i sada koliko će taj proces restrukturiranja u hžu po vama trajati odnosno koliko ste će planirali trajati, da traje i koliko će, će koštati Trajaće traja će dosta mislim to se neće napraviti preko noći to je proces od 3-4 godine sigurno sa određenim mjerama isto kao i u cestovnom sektoru mi smo A upravo to može to li je... se povući paralela hoće li se primjerice kao u cestovnom sektoru u to uključiti i svjetska banka ili neka druga svjetska banka je sad već uključena u to, u to. Je, je, mm -hmm. je. Ono, mi smo u suradnji sa svjetskom bankom i napravili pismo sektorske politike odnosno pripremili ga oni su nam bili zapravo glavni konzultant da tako kažem i mi sa njim, u njihovoj suradnji sa njima smo zapravo oni su nam velika pomoć bili pri tome da se to zapravo izbalansira sve i da naravno financijski efekti koje očekuju, koji se od nas očekuju da da naravno i budu takvi jel? tako da u tom smislu evo kažem to je sada što je zapravo pismo je gotovo ono je pripremljeno mi ćemo do ljeta ga usvojiti na vladi i onda ćemo krenuti u provedbu svih tih mjera trajat će nekoliko godina. Ministre Butkoviću, evo, nažalost, vrijeme nam je isteklo za ovo jutro. Hvala vam lijepo na gostovanju u emisiji. Hvala vama. Poštovani slušatelji i gledatelji, s nama je bio ministar Mora Prometa i Infrastrukture, Oleg Butković, ja sam Elijana Čandrlić-Glibota, ostanite i dalje uz nas. A sada, vlada.